Maja, sedam se nečeg buraz. Bilo mi je posebno kaj, ono, ja sam još mali i u drugoj državi. Mm-hmm. Inače nisam niti sa Balkana, ja sam iz Ukrajine, mm-hmm. ali da tako. Nisam znao ništa, samo sam plakao. Ne. Ne. Nitko se ne sjeća koji dan školu, ne. To da ne pamtite. Pa nije bio dobar. Da, niš posebno. Htio sam da idem doma, ali nisam... Nisam uspio dok nije završila škola, jel? Kad je kćer išla prvi dan škole, bio je prvi štrajk učitelja i ona je bila jako pa razočarana zapravo i cijelim putem do škole je govorila kako su prevarili djecu. Sjećam se samo da su mi dali kao tipa neku knjigu, kao prvu knjigu. Da, to je to. Pa uzbuđeno. Prekrasno iščekivanje, taj osjećaj da je nešto drugčije. Gdje ćeš tamo steći društvo, prijatelje, poznat se s nečim novim. Mislim, nešto posebno, drugčije, ne znam sad kako se ovi mladi osjećaju i ova djeca, ali zbilja meni dobrom sjećanju i pamćenju.